za stolom pred oltarom, prijatelj je isto što i rod. Sjedi s nama i dušu okrijepi, nek ti nebo puteve osvijetli, nek ti snage da. Ovo je naša krv u pepelu i vinu, u mojim venama, ocu, bratu, sinu. Ovo je naša krv u srcu koje vri. To reci svakom putniče, gdje god da pođeš ti. Ovo je naša krv i neka svako zna. Ovdje se umire sa zdravom Marija. Ovo je naša krv u srcu koje vri. To reci svakom putniče, gdje god da pođeš ti. I ne Hajduk je prvi put osvojio hrvatski kup 1993. godine. U dvije utakmice protiv Kroacije bio je bolji. 4:1 je slavio u Splitu, a zlatnim golom Koznikua u Zagrebu u zadnjim minutama je sačuvao prednost. Kroacija je pobjedila samo sa 2:1. Pokal je otišao u Split. Dvije godine kasnije, 1995. Hajduk je ponovo osvojio kup. Opet u finalu protiv Kroacije. Ajmo deški. Ajde. Još ovako. Do finala bijeli su eliminirali Gospić, Špansko, Segestu i Varteks, a u završnici 2 put su pobjedili zagrebačke Modre. U Poljudu je bilo 3:2, 2 put Erceg te Asanović.